Dobar dan iz Washingtona. Dobrodošli u emisiju Glasa Amerike News Flash. S vama u studiju Žorž Crmarić. Slijedi pregled vijesti. Američki mediji agencijskim su vijestima popratili ishod prvog kruga izbora za predsjednika Republike Hrvatske. Njujorški dnevnik Wall Street Journal navodi Associated Press, prema kojem se i Ivo Josipović i Milan Bandić smatraju prozapadnim političarima naklonjenima Sjedinjenim državama. Internet izdanje publikacije Business Week prognozira da bi Hrvatska ili 2011. ili 2012. u svakom slučaju za mandata budućeg predsjednika mogla ući u Europsku uniju. Glas Amerike navodi da je kandidat vladajućeg HDZ-a Andrija Hebrang dobio svega 12% glasova, što tumači nezadovoljstvom građana zbog loše ekonomije i korupcije. 8 mrtvih, deseci ranjenih i više od 300 uhićenih. Bilanca je okršaj antivladinih prosvjednika i iranskih snaga sigurnosti u Teheranu. Oporbeni web-sajtovi kažu da je policija otvorila vatru kad su se tisuće reformista okupile na ulicama glavnog grada prkoseći vladinim upozorenjima. Među ubijenim prosvjednicima bio je i nečak jednog od čelnika oporbenog pokreta, bivšeg premijera Mirkoseina Musavija. Glasnogovornik Američkog vijeća za nacionalnu sigurnost priopćio je da Bijela kuća oštro osuđuje nasilnu i nepravednu represiju nad iranskim civilima. To, kako je dodao, mnogo govori o vladi koja se boji aspiracija svog vlastitog naroda. Iranske oporbene skupine danas navode da su vlasti uhitile najmanje 5 vodećih reformista, među kojima su i trojica glavnih savjetnika bivšeg premijera Musavija te negdašnji ministar vanjskih poslova Ibrahim Yazdi. Želite lijep i besplatan kalendar? Javite se na kalendari@glasamerike.com. Nigerijac optužen za pokušaj detoniranja eksplozivne naprave u jednom američkom putničkom zrakoplovu na Božić danas će biti izveden pred sud u saveznoj državi Michigan. Jučer su vlasti premjestile Omara Faruka Abdul Mutalaba iz bolnice, gdje su mu liječene opekotine 3. stupnja, u savezni zatvor. 23-godišnji Nigerijac tvrdi da su ga uvježbavali operativci Al-Kaide u Jemenu. On je, kako se navodi, pokušao tekućinom iz injekcije upaliti prah koji je ljepljivom trakom pričvrstio za nogu, neposredno pred početak spuštanja u Detroit. Eksplozivna naprava nije eksplodirala, nego se samo zapalila, izazvavši na njegovim nogama opekotine 3. stupnja, a drugi putnici i osoblje zrakoplova su ga brzo savladali. Američka ministrica domovinske sigurnosti Janet Napolitano izjavila je CNN-u da nema nikakvih naznaka da je ovaj pokušaj napada dio neke veće terorističke zavjere. Od obavještajnih dužnosnika se saznaje da Washington bez velikog publiciteta opskrbljuje Jemen s vojnom opremom i stručnjacima za vojnu obuku kako bi osposobili jemenske snage za borbu sa sve prisutnijim pripadnicima Al-Kaide. Prema pisanju New York Timesa, komandosi tajnih američkih snaga za specijalne operacije obučavaju jemenske snage antiterorističkim borbenim taktikama. Novi ekonomski pokazatelji ukazuju na to da je rast američke ekonomije sporiji nego što se mislilo. Ministarstvo trgovine izvješćuje da je bruto društveni proizvod u 3. kvartalu 2009. rastao po godišnjoj stopi od 2,2%, a ne 2,8% kako se prethodno procjenjivalo. Unatoč toj reviziji, drugi indikatori ukazuju na dobar 4. kvartal, no neki ekonomisti upozoravaju da brzi ekonomski oporavak nije izvjestan. Loša strana zabilježenog rasta je to što ga je uglavnom potaknula državna potrošnja, takozvani ekonomski poticaj. Kad ti državni programi presahnu, s njima bi mogao prestati i ekonomski oporavak, strahuju ekonomisti. I time smo došli do kraja emisije News Flash. Budite s nama ponovno sutra, u isto vrijeme.